Sam Milica Berlina, predsjednik koalicije udruga u zdravstvu. Ja bi sam zapravo danas da u ime pacijenata podržimo i djelatnike domova zdravlja i sindikate, čisto u ovoj akciji podizanja svijesti što se događa. Što će to značiti za pacijente? Jako puno se u zadnje vrijeme govori o ishodima liječenja i slično. Mi onako nemamo sustavno praćenje liječenja. Sa ovim potencijalnim promjenama ljudi koji će sjediti u ordinacijama obiteljske medicine, to će se i dalje pogoršati jer će biti jednostavno nemoguće pratiti tog pacijenta na njegovom putu kroz zdravstveni sustav. S druge strane, već sad imamo problema sa dostupnošću i obiteljske medicine, posebno zdravstvene zaštite žena i zdravstvene zaštite djece. I ono što nije do sad spomenuto, palijativne skrbi koja, nažalost, u nekim dijelovima grada funkcionira, u nekim dijelovima grada ne funkcionira. Ono čega se bojimo da će se spajanjem domova zdravlja u jednu veliku organizaciju dogoditi da se svi ti potrebni oblici skrbi neće dodatno razvijati jer imamo ih, ali oni na razini grada ne pokrivaju potrebe građana. Tako da, evo, u ime pacijenata, u ime građana grada Zagreba, ovdje želim apelirati na donosioce zakona da promijene ovu odluku. Hvala.